Crkva je sebe na neki način poima i poima na Drugom Vatikanskom saboru kao sakramenat spasenja u svijetu. I zadaća crkve po svojoj zadaći i po svom poslanju jest posvećivati svijet. I jasno da iz te uloge ona ima određeni moralni autoritet u određenom društvu. Jest da smo kao ljudi koji činimo crkvu grešni i slabi, pa možda nekada zasjedimo to svoje poslanje. Ali upravo evo ova izjava koju danas želimo pred vama predstaviti, upravo je na tom jednom tragu poslanja crkve. Jer želimo zajedno s vjernicima, ali za svim ljudima dobre volje, podijeliti svoja promišljanja i tražiti, evo na neki način, najbolja rješenja za hrvatsko društvo. Oglašavamo se kada smatramo da je to istinski potrebno. Izbori u svakoj zemlji imaju veliku važnost. I smatramo da je ovo prilika i prigoda u kojoj moramo, evo i nešto i sami progovoriti. Izjavu smo napisali u duhu Evanđelja i socijalnog nauka crkve. Temeljno metodološko načelo socijalnog nauka crkve je vidjeti, prosuditi, djelovati. I u tom duhu smo ovoj izjavi vidjeli, prosudili, ali isto tako evo i donijeli neke smjernice za djelovanje. I želimo reći da izlazak na izbore nije samo građanska dužnost, nego da to proizlazi iz naše vjere kao vjerska dužnost. Vjera nije privatna stvar pojedinca, vjera ima svoju društveno-socijalnu dimenziju i kao takvu svaki vjernik ima jednu odgovornost skrbiti za opće dobro. Izaći na izbore, jer je minimum skrbi za opće dobro, gdje dajemo povjerenje određenoj političkoj opciji da u našoj ime služi i promiče opće dobro. To je prvi cilj ove izbore. Drugi cilj je pomoći vjernicima i ljudima dobre volje u donošenju suda. Nažalost, postoji tendencija da zbog određenih pojava nedavnih se mnogi obeshrabre i odustanu od izlaska na izbore. U ovoj izjavi smo jasno rekli da to ne smije obeshrabriti. Ako imamo prisutnost političke nekulture, pa čak možda i određenog ponašanja koje graniči sa zakonitošću, to nije razlog da se obeshrabrimo i da ne izađemo na izbore. I ova poruka jasno želi reći, iziđimo na izbore. U trećem dijelu pozivamo vjernike, a ljude dobre volje, da evo zajedno s nama obrate pozornost na neke stvari. Prvo, da promotrimo političke programe. Nas jako zanima kako pojedina politička opcija želi rješavati demografsko pitanje, pitanje iseljavanja, pitanje migracija, ali niz drugih društvenih pitanja koje smo ovdje dali. Jasno da na temelju tih programa mogu dobiti povjerenje. Drugo, istaknuli smo da nama nije svejedno i kakav svjetonazor ima određena politička opcija. Ja ću ovdje jasno reći da mi ne možemo po savjesti podržati one koji bi, ne znam, pobačaj stavili ustav, ili koji promiču rodnu ideologiju. To za nas vjernike nije prihvatljivo. I treće, jasno smo naglasili da treba promotriti kako pojedina politička opcija želi suzbijati i boriti se protiv korupcije. Ali smo isto tako i napisali kako gledamo na korupciju u hrvatskom društvu.